Želim dobar dan svima. Zahvaljujem vam se na odazivanju vašem dolasku na našu osmu likovnu koloniju koja se održava povodom dana općine. Pokrovitelji ove godine kao i do sada općina Dubrava. Spriječeni su ranije preuzetim obvezama, nisu mogli doći. Sve vas pozdravljaju i svima vam se zahvaljuju. Slike nastale na današnjoj likovnoj koloniji bit će donirane Dječjem vrtiću Dubrava. Evo, nakon 8 godina i oni su došli na red. I sa nama je danas ravnateljica Dječjeg vrtića, gospođa Nena, koja će vam se obratiti i pozdraviti vas. Hvala lijepo. Evo, dobar dan, lijep pozdrav svima. Moje ime je Milena Hajder-Jamušić, ja sam ravnateljica posljednje evo, 2,5 godine ovdje u vrtiću u Dubravi, ali tu u Dubravi radim skoro 20 godina, tako da već dosta generacija evo, je izašlo. Na početku izražavam zadovoljstvo što sam dio ovog lijepog i hvale vrijednog događaja. I htjela bih u prvom redu zahvaliti predsjedniku udruge Sveti Martin, gospodinu Draženu Milenkoviću, što je odabrao vaš dječji vrtić Dubrava kao ustanovu kojoj će današnje slike biti pokrenute. Evo, drago mi je da smo u ovako kratkom periodu, od kad sam ja ravnateljica, ostvarili vrlo dobru suradnju i vjerujem da je ovo tek početak jednog kvalitetnog i međusobno dobrog odnosa unutar naše male zajednice, jer smatram da se trebamo međusobno podupirati i zapravo podržavati kako evo mi smo se uključili u njihovu izložbu Uskrs u Dubravi sa našim radovima, tako sad evo ovo je na neki način povratak njima, povratak nama, tako da ovim putem želim se zahvaliti. Evo nešto ukratko o dječjem vrtiću. Dječji vrtić Dubrava polazi oko 120 djece. Kao što vidite i ovo je jedan dio prostora, oni su sada gotovi, krajem 5. mjeseca program predškole. Tu ih je polazilo ove godine 15-ak. Zapravo ono što mi primjećujemo je da je svake godine sve manji broj djece koja ide u predškolu, zato što se većina djece upisuje u redovni program vrtića. Tako da, evo, mi smo kao odgojno-obrazovna ustanova prva i vrlo važna karika u stvaranju mladih naraštaja Dubravaca. A podrška koju pružamo kako djeci, tako i roditeljima, vjerujem da su mnogi prepoznali, pa se evo u posljednjih nekoliko godina u vrtiću traži mjesto više. Evo, prošle godine smo imali listu čekanja, vjerujemo da će to biti i tako, što nije sigurno pohvalno i nije drago roditeljima čuti, ali nama je velika ono, dobra povratna informacija, znači da radimo dobar posao, znači da Dubrava živi i da će nastaviti rasti, jer ako ostaju mlade obitelji, to je onda dobar zalog za budućnost. Evo, ja sam sigurna da će vaši umjetnički izričaji biti inspiracija djeci, a vjerujem da će i krasiti naše prostorije. Ako i kroz koju godinu proširimo naš vrtić, o čemu se priča u posljednje vrijeme, da bi trebali dobiti još nekoliko odgojnih skupina u dvorani, bit će prilike za nastavak suradnje, a i mi ćemo moći vašim slikama ukrasiti prostor vrtića. Hvala vam još jednom i uživajte. Hvala ravnateljici na lijepim riječima. Ja vas sad pozivam na mali doručak. Sad ćeš cure donaći što sve treba, nakon doručka ćemo podijeliti materijale i primiti se posla. Okay. Hvala što ćeš jedan. Thank you.
materijalu kao najmorskim prozirnim vrećicama. Jer je to COVID. Znači, to je obična najmorska prozirna vrećica i jabuke. Doctor, it's a good idea to have a doctor.
Na Zagorskom. Pri oblaku malem, ja sam se djela, a vani je curel dešć. Misli su moje k tebi letele, a kaplice su šumele. Petar mi je šeptao, da nis, da neš već došel, da si k druge prešel zdaj. I najte već čakat, jer rad me već nemaš i da si pozabil. Misli su moje k tebi letele, i kaplice su šumele. Veter je puhal sve jače i jače. Suze su same cure. I staj, da se smislim na te, suze mi krenuju. Nigda mi znala, zake si prešao. Zake postala si mene. Uzmiću mene, hvala vam. Evo jedna zahvalnica za vas. Nema korone više.
Nema više korone, nije ne bilo. Evo jedna zahvalnica za našu Andrejuć. Iduća nam je, što je moj jako drago što mogu reći, jedna naša vibratina počastila naše cure sa crvenim šeširima, dečke s kemijskama, gospođa Đurđa Dobrovšak. Evo je zvoj, počala na sredinu. Bravo za crven kapice. Da. Hvala. Sada je po redu gospodin Zdravko Šabarić. Ako se ne vana, prvi njih od nas. Pa je jedan Mirko, to Markišić. Iduči je Mirko Horvat. Gospodin Milan Draganić koji je isto danas prvi put kod nas. Još jedna domaća slikarica je od nedavno moja Rožakinja, gospođa Dubravka Rožar. Prije nije bila Rožakinja. Gospođa Milka Novosel. Nije prvi put. Hvala vam. Gospodin Đuro Šturbija. Hvala. Jedna mlada slikarica koja je došla iz Vrbovca, Nives Dananić. Dođi. Tu se stani. Ne, tu. Tu, tamo. I ono tamo sliče kad gledaš. Naša domaća slikarica je članica Biserka Vreš. Gospodin Franjo Mihočka. Odmah je tu zapalnice za Božnicu. Zvonko Koščak. I još nam je ostala gospođa Vlasta Horvat. Hvala. Ništa kak se ona ne boji. Teta Valerija. Damir, što te zove, ne moram poslučajiti. Hvala vam. Evo, još jednom hvala svima. Sad vas pozivamo na ručak u restoranu Toko Cavića. Mogu bi ja svoju jednu pjesmu sad na kraju? Otpio, no možemo. Moja pjesma se zove Nada. Još jedan dođe dan. Sklopim oči umorne i usnijem svoj san. Igle, svi čurujne zore i u njima se bude sunčna jutra. A u jutrima, umivena jutarnim rosom, budi se i nada. Nada za naše bolje sutra. Nada za naše dobro zdravlje. Nada za ponovni susjed sa dragim ti prijateljima. I nada za naše dobro zdravlje. I opet će svitati jutarnje zore. Ljudima će se ponovno buditi sunčana jutra. A meni će ostati nada da ću ponovno negdje sa svitanjem jutarnje zore susjeti meni već drage i plemenite ljude. Idite i kažite svima što se to sada ovdje zbiva. A zapamtite jedno, da život kratko traje, a drugoga pak nije.
A zato vam želim od sveg srca da mi poživite zdravi, veseli i čini vama baš svi. Hvala. Kad se već recitira, sanja, sanja, sanja. Thank you.